U dvorištu Matice Hrvatske u Zagrebu svečano je otkrivena spomen ploča u povodu donošenja zakona o hrvatskom jeziku, kojeg je 26. siječnja ove godine izglasao Hrvatski sabor. Postavljanjem ove spomen ploče želimo zahvaliti generacijama domoljuba, jezikoslovaca, književnika i intelektualaca kojima je hrvatski jezik bio na srcu. A ideja o hrvatskoj jezičnoj samosvijesti sastavnicom osmišljavanja kulturnog i nacionalnog identiteta. Našu zahvalu zaslužuje radna skupina za izradu nacrta o hrvatskom jeziku, sva upravna tijela Matice Hrvatske koja su jednoglasno i jednodušno stala iza prijedloga zakona, brojni matičari, intelektualci i institucije, Vlada Republike Hrvatske koja je doradila nacrt zakona, te Hrvatski sabor, sve parlamentarne stranke i svi zastupnici koji su donijeli ovaj zakon. Donošenje ovog modernog zakona bio je trenutak naše ljubavi prema svome jeziku, ali i jamstvo da će se o njemu institucionalno skrbiti u budućnosti. Želim u ime cijele Vlade i ministrice kulture i ministre znanosti, ali i svih nas drugih koji smo bili uključeni, zahvaliti matičarima na ovoj inicijativi o donošenju zakona o hrvatskom jeziku. Vi ste bili ti koji ste pokrenuli ovaj proces, radili ste na tome, promišljali ste ga, okupili ste eminentne stručnjake, postavili ste određene ciljeve, a mi smo u našem dijalogu prihvatili od srca tu vašu inicijativu, angažirali još širi krug stručnjaka da se angažira na izradi zakona, kako ste i sami rekli, doradili ga, priredili i što je najvažnije, usuglasili ga međusobno prije nego što je u završnoj verziji išao u Hrvatski sabor. A to pokazuje njegovanje kulture dijaloga, međusobnog poštovanja i uvažavanja inicijatora. Nekima su draže deklaracije o regionalnim jezicima nego zakon o hrvatskom jeziku. I to trebamo reći danas u ovom hrvatskom političkom trenutku, kada smo riješili sve strateške nacionalne zadaće hrvatskog naroda, kad imamo svoju državu, njene institucije, zaokružen teritorijalni integritet i nikad veće, snažnije i jače međunarodno pozicioniranje zemlje. Spomen ploču otkrio je 92-godišnji Mirjan Damaška, akademik i pravnik, stručnjak za komparativno i međunarodno kazneno pravo te redoviti profesor na sveučilištu Yale. Zakonom o hrvatskom jeziku se po prvi put u povijesti uređuje pitanje službene i javne uporabe hrvatskog jezika te osigurava sustavna i stručna skrb o njemu.